Projekt mostarskih kolektora koji su gradske vlasti najavljivale kao konačno rješenje svih problema otpadnih voda i kanalizacije u ovom gradu od davne 2015. još uvijek nije gotov. Sada smo u 2020. godini, a rokovi su probijeni još 2018. Na sve to upozorava i švedsko veleposlanstvo koje je izdvojilo nemali novac za ovaj projekt, ali kako kažu ni njima nije jasno zašto projekt do sad nije završen. Jedan od zviždača koji ukazuju konstantno na netransparentnost grada Mostara što se tiče ovoga problema, ali mnogih drugih problema, je naš današnji gost, gospodin Marin Bago, predsjednik udruge Naše društvo. Evo, gospodine Bago, dobrodošli. I moje bi prvo pitanje bilo, dakle, kada, pošto su izvjesni izbori u Mostaru ove ili sljedeće godine, kada neko novo gradsko poglavarstvo dođe u grad, što bi oni mogli tu zateći vezano za kolektore? Već se zna što će zateći. Ono što mi znamo je katastrofalno. Još plus ono za stvari za koje nemamo još informacije. Dakle, zateće apsolutno kršenje zakona u mnogim oblastima, zateće uništenu infrastrukturu, otrove u ambijentu, zateće nedovršene pročistače i kolektore, gdje je taj novac, zateće na nesređeno stanje u urbanizmu i tako dalje. Najbolje bi bilo da pravosuđe završi svoj posao, jer krivične prijave stoje već godinu i po i svaka čast malinama i istragama koje se vode u Sarajevu, ovdje je šteta desetine puta veća. Dakle, ovdje je sakriven novčanik, gradska uprava odbija bilo kakvu komunikaciju, projekt je odavno trebao biti gotov, ne radi. Sad već druga godina ide kako iz mostarskog proračuna se plaća nastavak te izgradnje. Kako je moguće, evo, da jedan grad u 21. stoljeću posluje tako financijski netransparentno? Dakle, da čak nijedno strano veleposlanstvo koje je dalo donaciju ne može dobiti podatke gdje je taj novac otišao? Pa to govori koliko smo duboko pali, jer moram reći, to ponašanje je klošarsko. Ako prevarite nekoga tko vam je došao pomoći, dakle, nema dalje. Zaista je veliko pitanje koliko će vremena trebati normalnim ljudima da vrate izgubljeno povjerenje i kod investitora i kod prijatelja, i siguran sam da ovo nije sve zašto ćemo još uvijek čuti. Ključna stvar je nefunkcioniranje pravosuđa. Zaista je sramota što pravosuđe radi po ovim pitanjima i po pitanju neodržavanja izbora u Mostaru. Mogu reći da zaista mi Mostarci imamo najmanje prava i doživljavamo svakodnevno najveća poniženja što moramo gledati ovakve ljude i što nam sve radi. Gospodine Bago, hvala vam puno za današnji razgovor. Evo, možemo samo reći da se nadamo što skorijim lokalnim izborima u Mostaru, koji bi kroz neko vrijeme trebali riješiti sve ove mostarske probleme. Studio.